Da autobusi puni mladih iz Hrvatske odlaze u Irsku, Njemačku više nije novost, ali da je iz Zagreba otišao autobus s duhovima prošlosti, to se još nije dogodilo. Do danas. S urednom putnom kartom na autobusu se tako ukrcaju duh Ante Pavelića, duh Jure Francetića, duh maršala Tita, duh predsjednika Tuđmana, a s njima i Dona Dijana Prčića. Putnici bez prtljage i osobne iskaznice, ali s rezerviranim kartama i to u jednom smjeru, odlaze iz Hrvatske. Oni su duhovi prošlosti. Njih 44 krenulo je jutros u 11 s perona 505 Zagrebačkog autobusnog kolodvora. Simbolički danas umjesto punog autobusa mladih, pametnih ljudi koji nepovratno odlaze iz Hrvatske, šaljemo u tom autobusu duhove prošlosti, dakle prošlih ideologija, sve ono zbog čega zapravo i ti mladi odlaze. U autobusu koji duhove prošlosti vozi izvan Hrvatske našli su se najzvučnija imena hrvatske povijesti. Najviše glasova dobili su Ante Pavelić i Franjo Tuđman i oni sami imaju svoje karte. 4000 mladih iz Hrvatske želi otpratiti Antu Pavelića, a njegov duh sjedi baš pored Franje Tuđmana, za kojeg je glasalo više od 3000 ljudi. S kartom bez povratka u tom društvu su Josip Broz Tito, Ivica Račan, Alojzije Stepinac te još 40 duhova. Putnike su odabrali građani putem internet ankete. Jel vam žao što odlazite? Njihov muk, ali žamor svih onih koji svakodnevno pričaju o njima, opterećuju mlade i previše. Samo da prestanemo više pričati o lijevima, desnima, crvenima, ustašama, partizanima i tako dalje, i da se fokusiramo na stvari koje su stvarno bitne. Ovo je jedna jako pozitivna poruka, da se to barem još više osvijesti, jer je to stvarno jako veliki problem. Samo prošle godine iz Hrvatske se odselilo više od 36.000 ljudi. Imamo tako velik odljev mozgova, dakle mladih i sposobnih ljudi izvan Hrvatske, umjesto da se okrećemo u prošlost, mi želimo aktualizirati stvar da bi za sljedećih 25 godina zapravo mogli imati mlade, sposobne i pametne ljude koji bi nastavili ovo što smo mi započeli. Ivi Loli Ribaru, Juri Francetiću, Janku Bobetku i drugim duhovima samo možemo poželjeti sretan put na koju god destinaciju stigli. Konačno jedan hvale vrijedan odlazak, ali kako čujemo, za razliku od onih mladih i pametnih koji su otišli preko Bregane, autobus s duhovima prošlosti nažalost se već vratio jer su već kod Domžala shvatili da im nigdje nema života kao ovdje.